ipak ovo ne bi bilo samo žensko društvo, vrijeme nam je još za jednog muškarca. Njegovo ime je Vedran Višnjić. Dolazi nam iz tvrtke Pametna kuća. Nije riječ o energetskoj učinkovitosti i kući na touch, već se radi o krovnom nazivu za portale Srednja HR, Mirovina HR i Bauštela HR. Zanimljiva kombinacija. A pazite sad, predavat će nam o temi VA nije kratica za volontera. Pa sad vi meni recite, koliko je volonterskih sati taj Vedran bio zamoljen da odradi kad je odlučio progovoriti o tome? Više od 15 godina iskustva, nakon marketinga, prodaje, vođenja medijskih projekata i odnosa s javnošću, sada razvija posebne projekte za ciljanu publiku, korisnike portala koje vodi. Vedrane, a tu si, pa dođi. Dame i gospodo, Vedran Višnjić. Mogu se višnjevaci dobro. Pozdrav svima. Drago mi je da vas ima tako jako puno. Oprostit ćete mi ako sam malo zadihan, ali doslovno sam stigao malo prije nekih 10 minuta, zato jer su mi rekli da ste se požurili, a ja sam mislio da ćemo se držati time slota. Šalim se. Da, najava je stvarno bila jako lijepa, mislim da o tome što radim, čime se bavim, to je recimo jasno. Ono zašto sam možda tu možda nije toliko, odnosno koja je moja poveznica, budući da nisam virtualni asistent. Pa radim u medijima, a u medijima je situacija dosta slična, recimo kao u poslu virtualnih asistenata, a to je da prodajemo nekakvu uslugu koja možda nije toliko opipljiva. Tu se već godinama, odnosno nekako od one, recimo tamo od zadnje krize, 2008. pa dok je trajala tamo, znamo da je dugo trajala 2015. ili koliko već, događale su se svakakve stvari, odnosno događalo se taj downgrade cijena gdje se usluga koja se prodavala, koja se nudila, konstantno downgradeala, odnosno cijena se toliko spuštala da na kraju je to postalo nešto uobičajeno, gdje su to počeli jednostavno svi raditi. Onda je to postalo natjecanje koje će ponuditi nižu cijenu, što naravno nije uvijek dobro, ne? Da krenemo mi sa... Okay. Ja imam dosta malo slajdova, a na neke slajdove sam stavio dosta teksta, to mi nećete zamjeriti, nadam se odmah u startu, pardon. Ne. Malo sam otišao naprijed, sad mi vratimo na ovaj. Oni koji me prate na LinkedInu možda su ovo već vidjeli, ko me ne prati mogu prepričati, dosta sam aktivan na toj društvenoj mreži. Ima stvarno zanimljivog kontenta i u zadnje vrijeme, odnosno neposredno prije pripreme konferencije, vidio sam stvarno nekoliko jako zanimljivih objava koje se tiču baš ove teme o kojoj pričam, ne samo ja danas, nego mi općenito. Jedna od njih je Maja Prović koja je imala testimonial kojeg možete vidjeti ovdje gore. Mislim da je Maja to jako lijepo opisala, ne znam je li danas ovdje ili nas prati, ali neće se sigurno naljutiti što sam posudio njezino mišljenje budući da je javno objavljeno. Vidite, znači, i sami. Postavila je pitanje, znači, sama sebi, dala je odgovor koliko je mene koštalo znanje koje danas dajem. Znači, to je nešto što se svi mi možemo zapitati danas. Koliko smo uložili u edukacije, koliko smo uložili u školovanje, koliko smo zapravo odradili tih radnih sati i koliko vrijedi ono što danas dajemo. Znači, ovo može zvučiti kao nekakav coaching sad ili nešto, ali to jesu svima nama poznate stvari, to je nešto što svi mi znamo, ali ih jako brzo zaboravimo. Kad dođe do onog pregovora s klijentima, svi to jako lako zaboravimo, zato jer, naravno, ovisi o taktici s kojom postupamo, ovisi o klijentu kako prema nama postupa, ali zaboravljamo jednostavno koliko smo vrijedni. Sjećam se situacije na jednom od prvih poslova, kada kolegica koja mi je tada uređivala životopis je rekla kao samo se prijavlja na poslu, ja ću ti riješiti ovaj tehnički dio, ti samo budi svjestan jedne stvari, a to je budi svjestan koliko vrijediš. Znači, to je nekakva cijena ispod koje ne idete, znači nekakva minimalna cijena ispod koje ne dajete svoju uslugu. Imamo još jedan testimonial, ovo je od Martine Žgombe. Znači, dosta je sličan, odnosno sva ova 3 testimonijala su slična, uzeo sam ih zato jer imaju tu jednu zajedničku crtu. Znači, vrijeme, znanje i iskustvo. Znači, to je točno znači, iskustvo koje smo stekli kroz svoj rad, kroz posao, kroz odrađene projekte za klijente, znanje, znači kroz edukacije,
kroz obrazovanje također koje smo stekli, na kojem smo radili poprilično dugo, vjerojatno, da bi se uopće mogli baviti ovim poslom. I naravno, vrijeme kao nekakav ključni faktor. Njega isto dosta često zaboravimo, pa odradimo, to je bilo spomenuto i prije, na predavanju dosta tih volonterskih možda sati, gratis sati. I zadnji testimonial zapravo koji sam ovako izvadio u pripremi je od Mislava. Evo možete vidjeti. Ako ne stignete pročitati, nema problema, prezentacija, odnosno elementi iz prezentacije mogu vam poslati u bilo kojem trenu, nije uopće problem. Ako vidite da je nešto zanimljivo ili ako ste na LinkedInu, proslijedim vam zapravo linkove na Mislava i ove druge testimonijale, stvarno mislim da su ljudi koji znaju o čemu pričaju, budući da su i sami u tom poslu, ne? A sada pitanje. Tko misli da svoje usluge naplaćuje premalo? Dobro, nema puno ruku u zraku. To mi se sviđa. Tko misli da svoje usluge naplaćuje adekvatno? Znači točno koliko vrijede. Dobro. Ako misli da bi svoje usluge mogao naplatiti i više? Dobro, ok. Iz dosadašnjeg iskustva, to je to, sjećam se prva situacija na prethodnom radnom mjestu, dok sam radio u poslovnom tjedniku Lider, tamo sam proveo, pa recimo, dosta godina, skoro 8 godina. Prva stvar koju su mi kolegice rekle, bavili smo se između ostalog prodajom medijskih rješenja, znači prodajom oglasnog prostora, opet nekakve usluge koje možda nije toliko opipljiva, odnosno neke usluge koje klijent ne može uvijek u svakom trenu procijeniti koliko vrijedi, koliko je njezina zapravo nekakva težina. Rekli su, mogu sad citirati što su mi rekli, neću reći da nije pristojno to, ali su rekli kao, pazi kakve cijene daješ, kaže, jednom kad skineš gače, kaže, gotovo je, nema više povratka. Rekli su to točno kolegice na taj način, to mi se osjeklo u pamćenje, budući da sam bio mlad, pa mi je trebalo to malo dočarati. To je istina, znači jednom kad cijenu spustimo, znači do nekakve razine, jako je teško vratiti na staro. Mislim da se to moglo čuti u Klarinoj prezentaciji prije mene. Znači nije nemoguće, ali jako je teško. U pravilu dajemo do znanja klijentu da smo to spremni i da to možemo odraditi za nižu cijenu. Ne kažem da nisu klijenti naravno razumni, da nisu svjesni situacije, da nisu spremni na pregovore. Ima puno naravno divnih i firmi i ljudi, profesionalaca, naravno trudimo se uvijek raditi s takvima koji su svjesni porasta životnih troškova, inflacije, situacije, nameta koje obično imaju poduzetnici i slično. Ali jednostavno u tim nekakvim pregovorima, znate sami, često se ide bez rukavica, tako da jednom kad se spusti cijena na nekakvu razinu, teško je vratiti na nekakvu, recimo, očekivanu varijantu. Što bi onda mogli napraviti? Znači, ako nas klijent traži, možeš li mi to napraviti za tu i tu cijenu, a to je cijena stvarno koja je neka ispod one koju bismo ponudili bilo kome, znači ispod nekakvog, recimo to tako, minimuma. Pa možda bolje odraditi gratis. To je ono što mi se pokazalo kao jako dobro u dosadašnjem iskustvu, nekakvoj dosadašnjoj karijeri. Možda bolje klijentu odraditi taj jedan projekt gratis, da on vidi što mi možemo, kakve su naše usluge, kakve su naše kvalitete, ali mu jasno, znači, definirati, odnosno naznačiti koja je vrijednost te usluge. Izdati fakturu možda i na 0 kuna, odnosno ponudu, napisati točno po stavkama usluge, naravno kako se to inače radi, napisati njihovu punu vrijednost, koja inače koliko to košta, i napraviti naravno nekakav 100% popust. Tako da on zna da je dobio uslugu vrijednosti 5, 10, 15 ili ne znam koliko tisuća kuna, ali od vas za ovu priliku je dobio gratis. Ja mislim da je to puno bolje rješenje nego da je dobio 90% popusta, jer time stvarno niste baš učinili neku uslugu u budućnosti, to je ono što se meni pokazalo. Klijent stvarno dosta toga drže, odnosno jedno postignuta cijena, kažem, nije nemoguće vratiti na staro, ali jako teško. Znači, bolje za nekog za kog procijenite da on može koristiti, odraditi i gratis, a onda kasnije postaviti nekakvu cijenu koja bi bila u nekakvim razumnim okvirima. Vidim da je ostalo malo više od 5 minuta.
tako da sam ja malo ovaj dio brzinski odradio. Tu smo za pitanja i odgovore. Naravno, ja sam predvidio da ako ćete imati bilo kakvih pitanja i nakon konferencije, znači dok sam tu ili u bilo kojem trenutku, naravno zamolit ću i Stanju jer na prezentaciji su zabilježeni moji kontakti, možete me se javiti u bilo kojem trenu, znači sa nekakvim konkretnim pitanjem, klijent me traži to i to, imaš li možda savjet što bi ti napravio da si na mom mjestu, slobodno. Tu sam, znači stvarno možemo rješavati nekakve primjere iz prakse, odnosno te nekakve kritične situacije koje vam se događaju, da probamo možda zajedno naći rješenje.